Održana je završna konferencija europskog projekta Plavo zeleno srce Medulina. Danas su predstavljeni rezultati projekta. Rezultate projekta predstavili su čelni ljudi općine Medulin, Lagura, Istarska Batana te udruga Mutila i Eko More koje su sudjelovale u njegovoj realizaciji. U sklopu projekta provedene su eko akcije čišćenja podmorja i priobalja, točnije uvale Valetica u autokampu Medulin, gdje su bili angažirani ronioci udruge Eko More i drugi aktivisti. U prvim pregledima mi smo bili ustanovili 80-ak tih, nazovi, otpada, sidrišta i raznih stvari koje nisu pripadale podmorju, ali međutim se kasnije ustanovilo kad smo izvadili van, premjestili, maknuli, da je bilo preko 250 objekata, znači u tih 35 kubika. Uglavnom se radilo najviše o komadima betona, željeza i sličnog. Same plastike, stakla i takvog nekog otpada je bilo manje. Za čišćenje priobalja na Vižuli bila je zadužena Medulinska udruga Mutila, a u akciji su sudjelovali članovi Medulinske podružnice Sindikata umirovljenika Hrvatske, komunalnog poduzeća Medeko Servisa i učenici dvaju nižih razreda Medulinske osnovne škole doktora Mate Demarina. Dok je Medeko sa svojim mehanizacijom skupili su 15 kubika zelenog otpada, znači grane, srušena stabla i ostalo. Od toga su dva kubika su, znači, usitnjena za kompostiranje, a djeca su, evo, nećete vjerovati, skupili su 9 vreća velikih 120 litara raznog otpada, plastike, stiropora i svega i svačega. Projekt Plavo zeleno srce Medulina odobren je temeljem flag natječaja za dodjelu potpore projektima u okviru mjere 221 prikupljanje otpada iz mora, podmorja i priobalja iz lokalne razvojne strategije u ribarstvu 2014-2020 flag Istarska Batana. Ovaj projekt kao jedan jako dobar primjer suradnje javnog sektora, znači općine koja je prijavila projekt u partnerstvu sa civilnim sektorom, odnosno sa udrugom, ali u samu provedbu projekta je uključila i ostale udruge, komunalno poduzeće i javne ustanove, odnosno školu, tako da, evo, još jedan put čestitke i na tome što promišljate i razmišljate malo šire, što pokušavate, evo, povezati sve dionike područja. Mislim da su ovakvi projekti stvarno primjeri na koji se, na koji način će se, evo, potaknuti cijela lokalna zajednica da ide dalje u ovom smjeru. Na završnoj konferenciji prikazan je i prigodan spot cijelog projekta u kojem je prikazano sve ono što se napravilo. Ukupna vrijednost projekta je nešto više od 74 tisuće kuna koji je sa 85% sredstava sufinanciran sredstvima Europske unije u sklopu operativnog programa za pomorstvo i ribarstvo, dok je 11% sufinanciranje iz državnog proračuna. Čelni ljudi općine Medulin i Istarske Batane najavili su za proljeće iduće godine dva slična projekta, jedan u uvali Vinkuran, a drugi na Kamenjaku.